Veseli me biti danas ovdje. Ova djeca su se do sada igrala u jednom derutnom, poprilično derutnom prostoru, strpljivo i onako najbolje što su umjeli. Veseli me da su danas dobili službeno ovaj lijepi novi prostor. Očekujem lijepe maštovite igre. Oni neće prestati ići u šetnje i sve, ali ovakvo igralište je trebalo dočekati. Ovdje boravi, u našem vrtiću Jušići, boravi 40-ak djece. Do sada su lijepo i skladno živjeli sa školom, u suživotu i sa mještanima i nadam se da će tako nastaviti se i sa otvorenjem ovog igrališta. Evo, dobar dan, hvala na dolasku na današnju tiskovnu konferenciju gdje smo otvorili evo, novo rekonstruirano i uređeno dječje igralište dječjeg vrtića Matulji na objektu Jušići na kojem se radilo zadnjih 5 mjeseci. Evo, prvo za istaknut je da je projekt sufinanciran sa 80% bespovratnih sredstava, koštao je malo preko 62 tisuće eura, odnosno oko 470 tisuća kuna, za koje ponavljam dobili smo 80% bespovratna sredstva, 20% su naša vlastita sredstva. Ovime nastavljamo zacrtanim ritmom da svake godine otvorimo ili jedno novo igralište ili jedno temeljito rekonstruirano. Tako smo lani otvorili dječje igralište u Bregima, ove godine u Jušićima, sljedeće godine nadam se da će biti dječje igralište kraj škole, odnosno vrtića u Rupi i Lipi. Samo otvaranje smo prepustili djeci jer oni će to najviše i koristiti i vjerujem da će biti najzadovoljniji s ovim tu, tako da evo, zahvalio bih ovim putem ravnateljici dječjeg vrtića i odgajateljicama kao i najviše djeci što su nam pripremili ovako lijepu uvertiru u otvorenje igrališta. Evo, ako imate kakvo pitanje. Da. Što je s drugom djecom? Mogu se i oni ovdje igrati, ovi Jušića? Da, ovo je igralište s pravom javnosti. Uh-huh. Znači mogu svi, samo da lijepo, pažljivo i naravno, naravno pažljivo i da se sa poštovanjem i drugih na igralištu. Uglavnom za niži uzrast je to. Da, ovo je za uzrast, znači napravljeno su, mislim da je 5 novih igrala i sva su od 0 do 3 godine napravljeno. Znači 5 novih igrala, klupice i za roditelje, klupice i za djecu, tamo stolić za djecu, fontana za vodu, tako da neće biti ni žedni, naravno i koš za smeće sa razvrstavanjem, tako da se odmah mogu naučiti onom primarnom razvrstavanju otpada.